Dobar dan, dragi šestaci. Drago mi je što se ponovo srećemo. Dobrodošli na čas bosanskog jezika. Zanima me da li ste ikad prilikom boravka u šumi osluškivali zvuke prirode? Jeste, jel da? Znam, jer i ja to često činim. I zaista vam mogu reći da je veoma opuštajuće. Ako ste ljubitelji prirode i životinja, a sigurna sam da jeste, sigurno ste čuli za tetrijeba gluhaća, jednu prelijepu pticu koja svoju ljubavnu igru počinje u aprilu i ona traje oko 20 dana. Veoma zanimljivo. U tom periodu mužjaci se bespoštedno bore da osvoje ženku. Poznata je tetrijebova svadbena pjesma u kojoj ovaj ljepotan izražava svoj ljubavni zanos. Tokom pjevanja, kod njega dolazi do zatvaranja ušnih duplji i očnih kapaka, te on u svom tom zanosu niti vidi, niti čuje, što ga čini izuzetno ranjivim. Ne dirajte tetrijeba dok pjeva svadbenu pjesmu, jer nije on kriv što je gluh i slijep za sve ljepote svijeta. On je samo zaljubljen. A sigurna sam da ste i vi pomalo poput ovog tetrijeba. Jel da? Jeste, jeste. Današnja nastavna jedinica nosi naziv Tetrijeb. U pitanju je pjesma sandžačkog pjesnika Muhameda Abdagića. Prije nego vam kažem stihove, molim vas da pripremite sveske kako bi teze zapisali i kako biste mogli kasnije da ih iskoristite pri učenju. A da li je riječ o tetrijebu ili nekom drugom, vidjet ćemo nakon pjesme. Da li ste spremni? U redu, skoncentrišite se. Tetrijeb, Muhamed Abdagić. Pjesnici vode porijeklo od tetrijeba. Jer tetrijeb kad zapjeva i zaturi glavu unazad i zažmuri i sav se preda pjesmi i ništa ne zna drugo niti hoće da zna, i tada ga je najlakše ubiti. Da li ste skoncentrisano poslušali ovu pjesmu? Hajde da je ponovimo još jednom. Molim vas, pažljivo je slušajte. Tetrijeb, Muhamed Abdagić. Pjesnici vode porijeklo od tetrijeba. Jer tetrijeb kad zapjeva i zaturi glavu unazad i zažmuri i sav se preda pjesmi i ništa ne zna za drugo niti hoće da zna, i tada ga je najlakše ubiti. U redu. Kao što ste već navikli, vrijeme je da pronađemo nepoznate riječi. S obzirom da pjesma nije duga, nema mnogo nepoznatih riječi. One koje sam vam ja izdvojila nisu u potpunosti nepoznate, ali hajde da se podsjetimo njihovog značenja. Prva riječ jeste riječ tetrijeb. Vi znate da je to ptica, ali je bitno napomenuti da ona živi u planinskim predjelima na višoj nadmorskoj visini i da pripada redu kokoški, pa ga svrstavaju u najveće kokoške. Druga manje poznata riječ je riječ zaturiti, što znači zabaciti. U pjesmi je pjesnik upotrebljava kako bi što slikovitije dočarao tetrijebovo zabacivanje glave unazad. Pa je zaista ljepše reći zaturiti nego zabaciti. Zamolila bih vas da obratite pažnju na formu pjesme. Šta primjećujete? Da li ova pjesma ima strofe? Nema, tako je. Ova pjesma nema strofe.
A da li možemo da odredimo vrstu stiha? Ne možemo. Hajde prije toga da se podsjetimo šta je to stih. Sjećate li se? Naravno, ali hajde evo zajedno ćemo da ponovimo. Znači, stih je ritmička, šta? Zvukovna, sintaksička i značenska cjelina. Bravo! Znači, on se definira i kao redak u pjesmi. Da zaokružimo. Stih je ritmička, zvukovna i sintaksička značenska cjelina. On se definira kao redak u pjesmi. Vidite da ne možemo da utvrdimo tačno kojom vrstom strofe niti rime je pjesma ispjevana. Ovakav način pjevanja karakterističan je isključivo za savremene pjesnike, a ovakav stih naziva se slobodan stih. Zamolila bih vas da sljedeću definiciju zapišete. Slobodan stih je stih koji nije povezan rimama, nema isti broj slogova, niti je slobodno raspoređen. Ponovit ću još jednom. Slobodan stih je stih koji nije povezan rimama, nema isti broj slogova, niti je slobodno raspoređen. Sačekat ću vas da to zapišete. U redu, nastavit ćemo dalje. Sad je vrijeme da odredimo strukturu književnog roda. Književni rod je lirika. Književna vrsta, lirska pjesma. Tema je sadržana u naslovu. Glavni motivi su tetrijeb, pjesnici, pjevanje. Glavni lik je pjesnik, kao što možete i da vidite. Ono što smo mogli zaključiti nakon pročitane pjesme jeste da ova pjesma zapravo ne govori o tetrijebu, već o pjesniku. A da bi to postigao, pjesnik se poslužio jednom stilskom figurom. Šta mislite kojom? Da li ste čuli za metaforu? Jeste? Ja bih vas sada zamolila da zapišemo sljedeću definiciju. Metafora je stilska figura koja se zasniva na zajedničkoj osobini dvaju predmeta. Prvog koji se poredi i drugog sa kojim se poredi. U našem slučaju pjesnik se poredi s tetrijebom. Da li ste zapisali? Ponovit ću vam još jednom. Metafora je stilska figura koja se zasniva na zajedničkoj osobini dvaju predmeta. Prvog koji se poredi i drugog sa kojim se poredi. U ovom slučaju poredimo pjesnika i tetrijeba. Metafora nam služi da se po sličnosti prenose pojmovi i nizovi iz jednog područja života i svijeta u druga područja. Jel tako? Bravo. Hajde sada da vidimo zašto je autor odabrao baš tetrijeba da uporedi pjesnika s njim. Koje su to osobine koje povezuju ovu dvojicu, to jest pjesnika i tetrijeba? Pjesnik i tetrijeb. Znači, stavljat ćemo znak jednakosti između njih dvojice. Prva zajednička osobina im je to da su nesvaćeni. I jedan i drugi su nesvaćeni od strane okruženja u kom žive. Tetrijebi u šumi, a pjesnici u svojim mahalama, gradovima.
Obojica su vizionari. Obojica vide ono što drugi ne primjećuju, jer život promatraju na drugačiji način, drugačiji od svih ostalih. Srčani su, jer sve što doživljavaju, doživljavaju srčano, sa puno emocija. Tetrijeb na taj način doživljava borbu koju vodi. S druge strane, pjesnik svoju srčanost ispoljava kroz svoje pjesme, utkajući u njih dio svoje duše. Obojica su zanesenjaci. Na koji način? Zato što se prepuštaju emocijama i nude ih, bukvalno nude na dlanu dio sebe, jer zaboravljaju na sve okolo. Na taj način postaju ranjivi i izloženi raznim grabljivicama, iako toga često nisu svjesni. Pjesma o pjesniku i tetrijebu je pjesma zapravo o životu i svijetu, o umjetnosti i njenom utjecaju koji na nas ostavlja. Iz tog proizilazi pouka ovog teksta, odnosno ove pjesme, a to je da svako ko je dovoljno hrabar da prati svoje snove, za većinu će uvijek biti tetrijeb. Okolina nikad nije bila u stanju da prihvati ljude koji su drugačiji. A da bi bio drugačiji, treba da imaš hrabrosti da prihvatiš sebe i kritike koje slijede. Pjesnik ili ti tetrijeb u pjesmi je manifestacija onih ljudi koji diktiraju, a ne prate. Znači, oni diktiraju, oni su vođe, oni ne mogu da slijede. Ti ljudi su uvijek ispred svoga vremena, pa ih je u tom trenutku najlakše osuditi, to jest ubiti kao tetrijeba. Hajde sada da pređemo na lirske slike, odnosno pjesničke slike. Prva lirska slika je usporedba pjesnika s tetrijebom. Druga pjesnička slika je prepuštanje emocijama, dok je treća pjesnička slika ranjivost. Hajde da vidimo, da, treća pjesnička slika je ranjivost. Sada ćemo reći nekoliko riječi o Muhamedu Abdagiću. Muhamed Abdagić rođen je 1916. godine u Sjenici. Gimnaziju je završio u Vranju, a pravni fakultet u Beogradu. U septembru 1940. godine bio je jedan od pokretača lista Glas Sandžaka. Za vrijeme Drugog svjetskog rata bio je hapšen i zatvaran od strane saradnika okupatora u Sjenici i u Novom Pazaru. Učesnik je NOR-a, ali je stalno dolazio u sukob s partijom zbog suprotstavljanja takozvanim suđenjima po kratkom postupku. Vi ste o tome učili iz historije. Zbog buntovništva je 1948. godine osuđen na robiju od čak 10 godina zatvora, ali je nije cijelu odležao. Bio je jedan od rijetkih sandžačkih i uopće bošnjačkih intelektualaca, političara i književnika koji je imao hrabrosti da u komunističkom sistemu vodi borbu sa ondašnjim režimom od kog je uporno zahtijevao da njegov narod dobije ravnopravan status sa ostalih pet naroda. Najznačajnija djela su mu Feniks, roman, tri drame, Zvučni zid, također roman, Zamka, Iza Moreno i Ramiza. Umro je u Novom Pazaru 9. avgusta 1991. godine, gdje je i ukopan. Nakon podataka koje smo iznijeli i činjenice da je cijeli svoj život proveo u borbi za svoj narod, šta mislite?
Zbog čega je, recimo, Stevan Tonić, pjesnik, poeziju Muhameda Abdagića okarakterisao kao neadekvatno ocijenjenu i procijenjenu? Rekao je također da su ostali brojni pjesnički simboli koji nisu istraženi i na adekvatan način objašnjeni. Iz tog razloga što je ovaj pjesnik simbol nedužnog i bezazlenog, koji je smisao nalazio jedino u pjevanju, kao da je unaprijed bio ugrožen i osuđen na smrt. Ono što ću ja da vas zamolim jeste da za domaći zadatak naučite da izražajno govorite ove stihove. A sad bih vas zamolila da ostanete još malo uz nas i pogledate jedan zanimljiv snimak Tetrebove ljubavne igre, koja se inače sastoji od 4 dijela. Prvi dio njegove igre sliči da netko udara drvom od drvo, i to svake sekunde po jedan udarac, a ima ih otprilike od 5 do 10. Drugi dio njegove igre, odnosno njegove pjesme, su ti isti udarci, otprilike njih 5-6, samo su ubrzani i traju samo oko 2 sekunde, a nakon toga dolazi tup zvuk, kao da smo otvorili bocu začepljenu čepom. Posljednji dio pjesme, takozvano brušenje, sliči zvukovima brušenja, koji, po čemu je u stvari dobio ime. Za vrijeme brušenja tetreb niti čuje, mnogo, znači znatno slabije vidi, osobito predmete ispred sebe, jer tada podiže glavu, kao što smo i rekli. Pri brušenju ne čuje zbog glasnoće zvuka i mehanizama u uhu koji mu zatvara dovodni slušni kanal. Vid mu je tada smanjen i zbog prekrivanja oka očnim kapkom koji za vrijeme brušenja treperi. Tetrijebova pjesma se čuje od 150 do 200 metara daleko, a treći dio se čuje najdalje. Zamolila bih vas da pažljivo pogledate jer je zaista video interesantan. Sigurna sam da će vam se svidjeti.
Nadam se da vam je video bio zanimljiv. Samo ću još jednom da se vratim na vaš domaći zadatak, a to je da kod kuće izražajno naučite da govorite stihove Muhameda Abdagića. Hvala vam na pažnji, budite mi zdravo i dobro, a mi se vidimo na našem sljedećem času. Prijatno!